Poštovani gledatelji Teme dana, dobra vam večer. Buran dan u Saboru počeo je aktualnim satom koji je nakon pitanja HDZ-ova Gordana Jandrokovića napustio premijer Zoran Milanović. Nastavio se raspravom o prijedlogu rebalansa proračuna za 2013. 22 godine trošili smo više od prihoda, poručuje ministar financija Slavko Linić, i stvorili 180 milijardi kuna javnog duga, a samo je iznos kamata koje plaćamo 110 milijardi. No u nove podjeli mirovine i plaća za sad se neće dirati. U studiju pozdravljam ekonomskog analitičara gospodina Ljubu Jučića. Dobro večer, dobrodošli. Evo, stigli ste na vrijeme. Ali najprije odlazimo u Hrvatski sabor gdje je još u tijeku rasprava o proračunu. Ja za temu dana svoje su vrijeme izdvojili potpredsjednica Sabora i članica Saborskog odbora za financije i proračun SDP-ova Dragica Zagrebec i bivša ministrica financija Martina Dalić iz HDZ-a. Dobro večer, dobro nam došle. Dobro večer. Evo, gospođo Zagrebec, Hrvatska je već 5 godina u recesiji, poručuje ministar Linić. Pruža li rebalans proračunu nadu da će se uz postojeće izdvajanje moći pokrenuti kvalitetni, prije svega ovi kapitalni projekti o kojima je bilo govora? Pa rebalans proračuna, kao što je u svom uvodnom izlaganju i ministar financija rekao, temelji se na tome što se mijenja stopa gospodarskog rasta sa 1,8% i smanjuje na 0,7%. Dakle, mi moramo smanjiti i u tom smislu rashodovnu stranu proračuna, međutim i proračun na prihodovnoj strani se ne puni po onoj dinamici kako je to planirano. Upravo stoga se vrlo rano ide u rebalans proračuna kako ne bi došlo do većih prekoračenja, odnosno do većeg povećanja deficita. Sa ovakvim rebalansom proračuna deficit se smanjuje i iznosit će umjesto 10 milijardi i 800 milijuna kuna, 10 milijardi i 200 milijuna kuna. Na rashodovnoj strani uglavnom se korigiraju oni projekti, odnosno planirana sredstva za one projekte za koje se u ovom trenutku može procijeniti da neće biti realizirani, odnosno plaćeni u 2013. godini, dok na prihodovnoj strani se u nekom dijelu povećavaju prihodi od financijske imovine, odnosno povećavaju se prihodi u onom dijelu u koji se unosi dio prihoda od Hrvatske narodne banke, odnosno dividenda za 2012. godinu koja je isplaćena u INA-i. To je oko nekih 650 milijuna kuna. Gospođo Zagrebec, možete reći konkretno, vidjeli smo izlaganju Damira Kajina u Saboru, one nabrajaju koje su ministarstva, recimo to tako, profitirala, gdje se odvojilo da bi se negdje dodalo. Naime, neki su klubovi isticali također da se odvaja od onih kojima ne bi trebalo, a to su recimo područja od posebne državne skrbi koje će ostati bez 85 milijuna kuna. Zapravo, Ministarstvo regionalnog razvoja ima smanjenje od oko 103 milijuna kuna, ali se uglavnom odnosi na one projekte koji su trebali biti sufinancirani kroz sredstva iz evropskih, u ovom trenutku, predpristupnih, odnosno pristupnih fondova, a projekti nisu u toj fazi, pogotovo oni na lokalnim razinama, da bi mogli biti realizirani i plaćeni do kraja 2013. godine. Evo, Damir Kajin je također nazvao proračun, obzirom da je riječi o proračunu koji će se odraziti i na prilike u Istarskoj županiji, naravno, iz koje on dolazi. On ga je nazvao razboritim i dodao je da su prilike takve i daj Bože da se ostvari rast od 0,% do kraja godine. 0,7% jest optimističan rast BDP-a u 2013. godini ako gledamo situaciju u ovom trenutku. Međutim, on se temelji na tome što se privodi kraju jedan dobar dio tvrtki koje će se sanirati ili kroz predstečajne nagodbe ili na druge načine, a što će se i realizirati neke investicije koje su trebale biti započete i u dobrom dijelu realizirane 2012. godine. To su u najvećem dijelu investicije državnog sektora. Mi ocjenjujemo da je jedan dio državnih tvrtki završio restrukturiranje i da će u ovom trenutku početi sa investicijama. Planira se u ovoj godini oko 6 milijardi kuna državnih investicija. Naravno, ne samo kroz proračun, nego i kroz državne tvrtke. Evo i na kraju, kako SDP odgovara na komentare da se previše energije troši na nešto što ipak neće donijeti nove smjernice?
svaki potez koji se vuče i u politici i u politici državnog proračuna ne mora donositi efekte. To je isto situacija kao što je u gospodarstvu. Međutim, mjere koje su išle na konsolidaciju javnih financija, mjere koje su išle na konsolidaciju gospodarstva ipak u jednom dobrom segmentu daju rezultata. Imamo bolju naplatu proračunskih prihoda bez obzira što imamo i pad gospodarskih aktivnosti i što smo imali u prošloj godini pad društvenog bruto proizvoda. Smatrate li samo kratko na kraju da se također, kao što je ministar Linić cijelo popodne tvrdio i pokušao dokazati, davalo dosta gospodarstvu, govorio o iznosu od 4 milijarde kuna? Pa to je dio koji se samo reflektirao kroz proračun. Ja bih rekla da je u gospodarstvu išao značajan dio sredstava preko Hrvatske banke za obnovu i razvoj. Hrvatska banka za obnovu i razvoj je u prošloj godini plasirala 10,2 milijarde kuna, što je duplo više nego što je to bilo prošlu godinu, godinu ranije, dakle 2011. Isti iznos se planira plasirati prema gospodarstvu i u ovoj godini. I u prošloj godini su smanjene kamatne stope za investiranje u prioritetne grane, a to su i industrija, i poljoprivreda, i turizam, i energetika. I one iznose između 3 i 4% i zadržane su ove godine barem do 30.6. ove godine. Za investicije se ponovo više izdvajalo kroz projekte HABOR-a nego što je to bilo ranijih godina, dakle blizu 6 milijardi kuna. Gospođo Zgrebec, hvala vam na vašem javljanju. Gospodine Jučiću, kako iz vaše perspektive bivšeg ministra, neovisnog analitičara, izgleda pogled na rebalans? Naravno, u državi, što više puta danas istaknuto u raspravi od strane ministra Linića, koja je poharana prije toga kao tsunami, da kažem. Ma da, ma zapravo žalostno je to sve gledati. Problem nije toliko proračun. Hrvatska situacija je teška, ali nije toliko problematična kao u mnogim zemljama oko nas. Naš je problem naša vlada. Zapravo, kad gledate našu vladu, radi samo ministar financija, da tako kažem. Tu se slažete sa oporbom i Darkom Milinovićem. Da, tako. Ja bih to slikovito rekao de facto, kad bi to usporedili sa jednim poduzećem, u tom poduzeću samo radi blagajnik, u kojem u blagajni nema dovoljno novaca, svi dolaze sa računima da se računi plate, on pokušava pribaviti novce i sad kad neko dođe da bi nešto proizvodio, radio i tako dalje, on nema ni dovoljno novaca za to. Dakle, ne radi ni proizvodnja ni prodaja u hrvatskom poduzeću, nego samo radi blagajnik koji vrišti i pokušava okolo skupiti novac da isplati sve obaveze koje ima. Ovdje je glavni problem taj gospodarski rast. Ovo sve što je sad gospođa Zgrebec rekla, to su neke transakcije koje apsolutno ne čine nikakvi kvalitetni pomak. Nama bi trebalo 10 milijardi eura investicija, znači negdje oko 70-80 milijardi kuna, da budemo na nuli. Mi smo prošle godine završili ispod 50 milijardi i mislim da ove godine nećemo poreći 50 milijardi. To je samo što se tiče sa investicija. S druge strane, kad gledamo potražnja u Hrvatskoj pada i ljudi nemaju kupovne moći, poduzeća su isto u lošoj situaciji, Evropa stagnira, tako da ne možemo očekivati s te strane da će doći sama po sebi potražnje i tako dalje. I u svemu tome treba biti aktivna ekonomska politika koja ne pripada ministru financija, nego pripada drugim resorima koji do sada, za ovih godinu dana, apsolutno ništa aktivno i konstruktivno nisu napravili. Tako da sada možemo reći da smo izgubili ne samo 2012. Izgubili smo 2013. godinu i prvu polovicu, nažalost, 2014. godine. Kakava će stopa gospodarskog rasta u Hrvatskoj biti, ovisi o vremenskim prilikama, kakav će nam biti turizam, kakva će biti poljoprivreda, ali to će se kretati po meni u ovoj sadašnjoj situaciji u okolnostima negdje oko -1%, nažalost. Tako da neće biti plus 0,7, a to znači da će u Hrvatskoj prema njihovim sad planovima ukupno pasti na u odnosu na njihovo predviđanje, negdje oko 6 milijardi kuna će biti manje nego što predviđaju, a to znači za proračun negdje manje oko 2,5 milijarde. Tako da ovi 800 milijuna rebalansa do kraja godine neće biti dovoljno. Znači očekuje nas novi rebalans, eventualno. Ovaj nakon lokalnih izbora to se već pojavi u kalkulacije. Ovaj se rebalans i radi zbog ulaska u Evropsku uniju, gdje nas očekuje kazna koja je neka vrsta kazne, ako je deficit veći od 3%.
Da. No, evo, čeka nas da čujemo što je oporba danas sublimirala u svojoj raspravi koja još traje. Gospođo Dalić, neke su vaše stranačke kolege isticali upravo, sad je gospodin Jurčić govorio, ulasku u Europsku uniju i minusima koje nas čekaju, da ti minusi nisu planirali. Minusi koji nas čekaju u Europskoj uniji? Pa, u ovom trenutku o tome je prerano spekulirati. Međutim, ono što je sasvim jasno sa ovim rebalansom je da on ne rješava i ne adresira niti jedan od relevantnih problema koji su vezani uz proračun. S jedne strane, ovaj rebalans ne donosi niti jednu novu mjeru ekonomske politike i ne donosi ništa novo iz čega bismo mogli iščitati kako i na koji način vlada namjerava osnažiti i potaknuti gospodarsku aktivnost. A sa druge strane, isto tako, ovaj rebalans ne rješava niti neke od problema koji su već vidljivi u izvršavanju. Što znači da će u ostatku godine sigurno još biti riječi o proračunu, a konačno ne rješava niti zahtjeve koje bi eventualno mogla postaviti Unija, a tiču se visine deficita. Stoga u ovom trenutku u suštini u stvari i sasvim nije jasno zbog čega vlada predlaže ovaj rebalans, jer ništa od ovih kapitalnih i krucijalnih pitanja se sa ovim proračunom ne rješava. Mi stoga držimo da je u stvari razlog zbog kojeg je rebalans i učinjen u suštini prošao. Bilo je to izdavanje američkih obveznica. Ministru je tom prilikom trebalo nešto što će osnažiti njegovu poziciju na međunarodnom tržištu. Ovaj rebalans mu je možda i njegovo slanje u Sabor u tome pomogao, ne znam. Ali problemi koji stoje pred nama, i rast i izvršavanje proračuna, o tome ovaj rebalans ništa ne kaže. Gospođo Dalić, hvala vam na vremenu koje ste izdvojili za temu dana. Gospodine Jurčiću, danas je ministar financija vrlo jasno rekao u saborskoj raspravi, najavio je, dakle, kad je govorio o vladinoj politici štednje, kazao da je u tom smislu, uz odgodu nekih projekata, to smo čuli od gospođe Zgrebec, i provedbu restrukturiranja u cestogradnji, Hrvatskim vodama i željeznicama, kaže sve to se do sad nije radilo, a to je proces koji će trajati cijelu godinu, i najavio je zapravo da od privatizacije ne možemo pobjeći, da je ona nužna, ne samo zaduživanje. Da, to nije točno. Vjerovatno on se nalazi sad takvim okolnostima i problemima da ne vidi drugi izlaz. Mi privatizirali, ne privatizirali bilo koje poduzeće ili Poštansku banku ili Croatia osiguranje, nama se neće povećati bruto domaći proizvod. Ono što je osnova svega, neće se povećati domaća proizvodnja, nego će ministar financija, odnosno državni proračun, privremeno dobiti neke novce i bit ćemo lakše preživjeti jedno tjedan dana, čak niti mjesec dana. Restrukturiranje ovih poduzeća, javnih poduzeća, isto tako neće se povećati aktivno stopa gospodarskog rasta, nego će se napraviti posao koji se treba napraviti. To sve spada u pasivnu politiku. Mi se vrtimo oko, da tako kažemo, oko njive, a nikako da skočimo uz njivu i uzoremo i posijemo ništa. Mi se samo bavimo onim okolišom. Tako da ceste i infrastruktura, nju treba srediti. To je redovni posao svake države, svake vlade, i on je kontinuiran. Tako i ova vlada to treba raditi. Ipak u Hrvatskoj postoji gospodarstvo. Mi ipak proizvodimo negdje oko 45 milijardi eura godišnje roba i usluga. Postavlja se samo pitanje, zašto vlada ne može naći mjere da dignemo tu proizvodnju u odnosu na prošlu godinu za 1%? Da li to možemo? Svi znamo da možemo. Da li znamo? Svi znamo da očito ova vlada ne zna. Ja bih samo usporedio naše istočne susjede, možda nije popularno. Srbija će ove godine rasti 2,5%, a iduće godine će rasti 4%. Da mi rastemo 1% ove godine, mi bi bili najbolja zemlja u Europi. Da li možemo rasti? Da li imamo uvjete? Imamo uvjete. Da li imamo organizaciju države da možemo rast 1%? Nažalost, svi naš građana Republike Hrvatske nemamo. I tu nije problem ni javna poduzeća, ni proračun, nego je tu bit problem vlada koja funkcionira samo u području blagajne. Evo, što učiniti? Što bi vi učinili? Kaže, možemo se zaduživati, kaže danas Linić, ali privatizaciju moramo osigurati prihode, dakle, nemamo rješenje. Ne moramo. Ne moramo. Mi smo 20 godina privatiziramo i 20 godina povećavamo dug. Mi ni jednom privatizacijom nismo ni jedan dužnički problem riješili. A mi riješiti dužnički problem možemo samo ako većamo proizvodnju u poljoprivredu, tekstilu, metalu, elektru, kemiju, brodogradnji itd. A ja do sad nisam vidio ni jednu mjeru koja bi bila usmjerena na to da povećamo proizvodnju u bilo kojem od tih sektora. Znači, vlada nije zato da rasprodaje, nego da upravlja ekonomijom, da povećava njezinu proizvodnju. A prodajem ovoga samo će se pokriti neki troškovi u blagajni državnoj za tjedan, dva dana, ali neće se povećati proizvodnja, a iduće godine ćemo biti još veće minus
su i nećemo imati više što prodati. Nakon 22 godine zapravo možemo zaključiti da smo danas u situaciji, obzirom na trenutno stanje, da smo zapravo taoci svih politika i svih vlada koje su do sada provodili ili ne provodile mjere. Evo, čuli smo da su se neke mjere, nekakvi rezovi trebali provesti ranije. To je priznao i sam premijer, onda je priznao i sam ministar Linić. Dakle, uvijek imamo tu nekakvu naknadnu pamet što činiti. Najveća je žalost što mi ne učimo na vlastitim iskustvima. Iskustvo privatizacije proteklih 20 godina nas uči da ništa pozitivno nismo u ovom smislu postigli. Možda smo postigli efikasnost nekih poduzeća, efikasnost države nismo postigli, zato trebamo krenuti pogled na drugu stranu. Ta poduzeća treba srediti, ali ipak trebamo naći politiku koja će podići domaću proizvodnju. Prodaja ne povećava domaću proizvodnju. Dobro, evo samo kratko, na samom su kraju vi očekujete i još jedan novi rebalans proračuna nakon izbora ili ne? Samo kratko. Pa u svakom slučaju da. Evo, poštovani gledatelji, bila je to tema dana. Ostanite uz Dnevnik Hrvatske televizije, a saborsku raspravu možete pratiti na 4. kanalu. Ugodan nastavak dana.